Dobar dan i dobrodošli na još jedno online predavanje iz predmeta Elektricitet i magnetizam. Moje ime je Vladimir Šimović i ja ću vam opet danas kroz ovu PowerPoint prezentaciju pomoći u boljem savladavanju teoretskog dijela ovog gradiva. Ako imate bilo kakvih pitanja, ostavite ih u komentarima. Ako bi htjeli podržati rad kanala, razmislite da se pretplatite. Svakako bi autora razveselilo. Nakon ovog malog uvoda, počnemo pričati o potencijalu električnog polja. Kao što je prije bilo spomenuto, ovo predavanje je inspirirano mnogim izvorima, te su korištene animacije i slike s mnogih strana. U opisu ovog videa također možete vidjeti popis poglavlja u knjizi Osnovna tehnika 1 profesora Kuzmanovića na koje se ovo predavanje oslanja. Ovi materijali nisu u potpunosti moje intelektualno vlasništvo, te vas molim da ako planirate koristiti neki dio, da svakako naglasite izvore, te im se zahvalite kao što sam to napravio ovdje ja. Također, svakako bacite oko na editori izvore te navedene udžbenike i zbirke. Pa, počnimo s predavanjem. Uz sve naučeno i spomenuto u prošlom predavanju, sada napokon možemo definirati pojam potencijala. Negdje još možete vidjeti da se zove električni potencijal, a negdje, kao i ovdje, potencijal električnog polja. Zapravo je svejedno. Ako definiramo da energija naboja Q0 u referentnoj točki ima vrijednost 0, a u točki P vrijednost duplo Vp, možemo reći da je energija proporcionalna umnošku naboja i neke veličine koja ovisi o položaju, kao što piše u jednadžbi na slajdu. Tu veličinu označavamo malim grčkom slovom pi, ili ti pisano phi, a nazivamo ju električnim potencijalom. Radi se o skalarnoj veličini koja ovisi o položaju referentne točke, o čemu ćemo uvelike govoriti kasnije. U nekim izvorima ćete vidjeti istu ovu jednadžbu, samo što će umjesto duplog V za električnu potencijalnu energiju oznaka biti veliko slovo E, ali u našem kontekstu smo mi to već koristili za oznaku električnog polja i nastavit ćemo to raditi. Kao što vidimo na slajdu, mjera jedinica za potencijal je džul po kulonu, što se kroz razne transformacije preobrazilo u volt. Opet, ponavljamo da se potencijal definira u odnosu na neku referentnu točku u kojoj je potencijal našeg naboja jednak nuli. Tu točku nazivamo točkom uzemljenja, a to bi nam već trebalo biti donekle poznato iz predmeta prošlog semestra osnove od tehnike. Da bi se lakše računalo, najčešće se uzima da je referentna točka u beskonačnosti. A što to točno sve znači, ćemo pokušati matematički i logički objasniti kroz sljedećih par slajdova. Promotrimo na trenutak sliku na slajdu. Na njoj vidimo nekakav točkasti naboj Q, te na udaljenosti R od P probni naboj Q0. Zbog jednostavnosti, pretpostavimo da naš naboj Q pozitivne prirode, a testni naboj je uvijek dogovorno pozitivan. Kao što vidimo na slici, smjer električne sile na testni naboj je smjera električnog polja na isti, to jest kolinarni su. Radi se o odbojnoj sili između istoimenih naboja, u ovom slučaju smjera s lijeva na desno. Vrlo očito, da bi ih približili, bi trebali producirati nekakvu silu. Silu suprotnog smjera od smjera sile električnog polja, to jest trebali bi uložiti nekakav rad, a ovo smo već spominjali u prošlom predavanju. Zamislimo sad da je udaljenost između njih umjesto konačna, beskonačna i da ih mi zapravo želimo dovesti na ovu poziciju. Koliki bi nam rad bio potreban za to? Taj rad opisujemo jednadžbom na slajdu. Radi se o linijskom integralu sile sa već spomenutim granicama. Kada tu silu raspišemo, koristeći izraz sile između dva točkasta naboja, koji nam je otprije poznat, te taj izraz integriramo, dobijemo izraz za potencijal točkastog naboja sa referentnom točkom u beskonačnosti. Svakako, još jednom sami na papiru, doma, prođite kroz ovaj izvod radi boljeg razumijevanja. Alternativno, do istog rezultata smo mogli doći preko izraza za električno polje,
Radi se vrlo sličnom izvodu, te također preporučujem da sami prođete kroz njega na papiru doma. Možete ga vidjeti na trenutnom slajdu. Imajući sve ovo na umu, što zapravo možemo reći o karakteru potencijala točkastog naboja? Promatrani karakter je najlakše i najbolje opisati grafički. Kao što možemo vidjeti na prikazanom grafu na slajdu, radi se o funkciji koja ima karakter hiperbole. Dakle, ovisno o udaljenosti od našeg naboja, potencijal teži ili beskonačnosti ili nuli, ovisno koliko smo blizu, to jest koliko smo daleko od našeg naboja. Opet, naglašavamo da je ovo graf potencijala točkastog naboja s referentnom točkom u beskonačnosti. Hajdemo malo razmisliti o prirodi funkcije potencijala. To ćemo napraviti odgovaranjem na ova dva pitanja. Prvo, da li potencijal pozitivnog naboja može biti negativan? I u nastavku, da li može biti i pozitivan i negativan? Pogledajmo opet izraz za potencijal točkastog naboja, to jest njegov izvod. Pogledajmo malo detaljnije kako smo došli do njega. Znači, gledamo trenutno prvi izraz na slajdu. Što se događa ako, umjesto da referentnu točku stavimo u beskonačnost, ju stavimo kao nepoznanicu? Neka nam veliko slovo R bude oznaka za udaljenost od referentne točke. Dakle, promatramo drugu jednadžbu na slajdu, napisanu sa velikim slovom R kao jednim od granica umjesto naše izraza za beskonačno. Uz ovako izrađenu potencijalnu energiju, izraz za potencijal točkastog naboja izgleda nešto drugačije. Kad promotrimo sad taj izraz, a to je treći izraz na ovom slajdu, vidimo da on može dati negativnu vrijednost. Promotrimo zagradu, u njoj piše 1 kroz Rp minus 1 kroz R. Samo je pitanje pod kojim uvjetima nam daje negativnu vrijednost. Vratimo se sad na trenutak na ona postavljena pitanja. Dakle, prvo pitanje je bilo, da li potencijal pozitivnog naboja može biti negativan? Odgovor je da može. Naime, ako nam je referentna točka bliže nego točka u kojoj promatramo potencijal, onda je rezultat izraza negativan. Vidite to ujedno raspisano na slajdu. Drugo pitanje, a da li može biti i pozitivan i negativan? Pa upravo u tom istom slučaju, opisano malo prije, ovisno udaljenosti na koju gledamo potencijal, može. Ako promatramo vrijednost potencijala u točki bliže od referentne točke, onda je rezultat izraza pozitivan, kao što vidimo u jednadžbi raspisano na slajdu. Svakako obratite pozornost na nacrtani graf koji sve to lijepo vizualizira. Kao što možete vidjeti na grafu, funkcija potencijala sječe apsisu na oznaci označenoj velikim slovom R, što označava udaljenost referentne točke, kako u jednadžbi, tako u grafu. To jest, točke na kojoj je potencijal jednak nuli. Sve dalje od te točke je potencijal koji ima negativnu vrijednost, a sve bliže potencijal koji ima pozitivnu vrijednost. Dakle, ovisno o položaju referentne točke, samo zamislite našu funkciju vrijednosti potencijala usamljenog točkastog naboja, nacrtanu zelenom bojom, kako se pomiče gore ili dolje. Ono što vidimo ovdje je deskriptivnu moć pojma potencijal, ali hajdemo još malo razjasniti na nama poznatijim primjerima. Kao i uvijek, počnimo s nečim iz svakodnevnog života. Počnimo s pojmom visine. Podsjetimo se našeg prijatelja iz prijašnjeg videa, Marka koji radi bench. Marko je visok 190 cm. Što to zapravo znači, osim da ima veliki plus kod žena? Generalno, visina čovjeka je jedna od tipičnih veličina o kojima uopće ne razmišljamo što zapravo znači. Kada Marko kaže da je visok 190 cm, ako ne laže, to nije apsolutna vrijednost u pravom smislu te riječi. Naime, to je udaljenost vrha njegove glave od poda, koja nam u tom konkretnom slučaju služi kao referentna točka čija je vrijednost, to jest visina, nula. Pod uzimamo zbog jednostavnosti i praktičnosti uspoređivanja visine među ljudima. Što su nam uopće alternative? Centar zemlje, nulta nadmorska visina, to su dosta nezgodne referentne točke za svakodnevnu upotrebu.
Ako sad u cijelu priču dodamo i Ivana, koji je nešto niži, to jest točno 10 cm niži, onda s obzirom na Markovu poznatu visinu možemo bez problema zaključiti da je Ivan visok 180 cm. Nije nizak, ali nije ni visok. Opasno hoda po rubu granice poželjnosti tipične hrvatske žene. Ono što svako treba primijetiti u ovom primjeru je činjenicu da nam za razliku njihove visine ne treba položaj referentne točke, već nam je jedino bitno da oboje koriste istu. Dakle, bez onih dječjih varanja poput stavljanja na rinzolu ili nekom kamenu. I da, FYI, rubnjak se kaže rinzol sa slovom n, a ne rizol kao što često mnogi griješe. Pogledajmo sada kako se razlikuju njihove individualne visine ako promijenimo poziciju referentne točke. Ako stavimo referentnu točku na 1,50 m od poda, Marko je visok 40 cm, a Ivan 30. Ako ju pak stavimo na 1,85 m od poda, Marko je visok 5 cm, a Ivan minus 5 cm. Podsjetimo se samo paralele sa pozitivnim i negativnim potencijalom u ovom slučaju. Dakle, sve stvari referentne točke i percepcije, osim ocjene na ispitu. To je pak funkcija rada i broja riješenih zadataka. To posebno zapamtite. Evo nas sad napokon na bonus slajdu, takozvanom fun fact slajdu. Kao što svi znaju, Mount Everest je visok 8850 metara i najviši je vrh svijeta s obzirom na razinu mora. Ali što ako referentnu točku uzmemo od centra Zemlje? Onda pak više nije. Onda je najviša točka na Zemlji vrh Chimborazo planine u Ekvadoru. Garantiram da sam ime planine krivo izgovorio. Imate li ideju zašto? Jer Zemlja, sjetimo se, nije savršena sfera, već je malo šira bliže ekvatoru. Poput svih nas. Drugi fun fact. Kada se koriste drugačije referentne točke, nastaju problemi. To pogotovo zna biti nezgodno kad dvije zemlje grade most. Primjer je most u Laufenbergu, to jest Laufenburgu, tako je. Gradu koji povezuje Švicarsku i Njemačku. 2003. je Njemačka doslovce morala sniziti svoju stranu da bi se mogli točno sastati. Naime, tokom izrade proračuna je razlika između različitih standarda za visinu mora, koja je iznosila 27 cm, slučajno poduplana umjesto poništena. I eto skupe poreške od 54 cm. Slobodno neke od ovih činjenica iskoriste da impresionirate nekog na Tulumu. Pogledajmo sljedeći primjer iz svakodnevnog života. Još jedna tipična veličina koju je potrebna referentna točka jest temperatura. Podsjetimo se, temperatura je fizičko svojstvo tvari koje kvantitativno opisuje njegovu toplinu, to je hladnoću. Radi se o manifestaciji termalne energije. Što zapravo radimo kad izražavamo temperaturu nečega u Celzijima? Zapravo, izražavamo razliku između te temperature i temperature ledišta vode. Dok pak, kad koristimo kelvine, referentna točka je otprilike 273.15 stupnja Celzija niže, jer se radi o apsolutnoj nuli. Primijetite razliku u stilu izražavanja. Temperatura u kelvinima ne može imati negativnu vrijednost. Dakle, bliže je ideji potencijala kojom je referentna točka u beskonačnosti, dok je temperatura izražena u Celzijima bliže ideji potencijala s konkretnom udaljenošću referentne točke. Fun fact, u prošlosti pri zapisivanju temperature, temperatura u kelvinima je bila popularnija zbog toga što nije bilo potencijala pogreške oko predznaka. Podsjetimo se na trenutak osnovne tehnike. Pogledajmo ovu jednostavnu mrežu i označene potencijale čvorova. Zbog jednostavnosti, kao primjer je uzeta istosmjerna mreža. Ako se sjećamo gradiva predmeta, ako poznajemo potencijale čvorova, onda uz poznata trošila možemo bez problema izračunati sve struje. Ali to nas u ovom trenutku ne zanima. Pogledamo malo bolje ovu mrežu. Kao referentni čvor je uzet negativan pol našeg izvora. Potencijale svih ostalih čvorova su označeni crvenom bojom. Ono što nam je poznato je da uz pomoć njih možemo odrediti padove napona na svim elementima. To su takozvane razlike potencijala. A što se dešava ako promijenimo referentni čvor? Pogledajte sad zelene oznake. Referentni čvor je stavljen na spoju struja I3, I4, I5.
Potencijal tog čvora više nije 1 volt, već 0, dakle niže za točno 1 volt. Isto se dešava sa potencijalima svih čvorova. Zbog promjene referentne točke snižavaju se za 1 volt. Ali, kao što nam je poznato iz osnovne tehnike, razlika potencijala ostaje ista. Slobodno sami provjerite pomoću vrijednosti označenih na slici. A što je zapravo napon u kontekstu električnog polja? Pričajući o razlikama temperature i visine, vidjeli smo da su konstantne, dokle god su referentne točke iste. Isto vrijedi i za razliku potencijala koju nazivamo naponom. S time da za sada pričamo o razlici potencijala dviju točki smještenih u prostoru u kojem postoji neko električno polje. Sama razlika potencijala između dvije točke je jednaka radu koju je potrebno utrošiti da bi se jedinični naboj premjestio iz jedne točke električnog polja u drugu. Matematički izraženo, to bi izgledalo poput ova dva reda jednadžbi na slajdu. Svakako ih proučite. Matematički izražavamo potencijal pomoću integrala polja, kao što smo već to napravili u ovom predavanju. Te nakon obrtanja smjera integriranja, da bi dobili isti smjer, spajamo te integrale u jedan, čime smo dobili razliku potencijala, to jest napon između dvije točke, konkretno u ovom slučaju točke A i točke B. Molim vas, svakako sami prođite kroz izvod još jednom doma. Gledajući izvod s prošlog slajda, trebalo bi biti jasno da je razlika potencijala u obrnutom smjeru zapravo istog iznosa, ali suprotnog predznaka. Dakle, UAB je jednak minus UBA, kao što je ilustrirano na ovom slajdu slikom. Također, zapravo je nebitno kojim putem prelazimo tu razliku potencijala. UAB je isti, neovisno da li ga gledamo preko puta 1 ili u obrnutom smjeru preko puta broj 2. Podsjetimo se da je to također istina i za bilo koju mrežu. Napon na nekom elementu ili ti razlika potencijala točaka na njegovim krajevima je jednaka neovisno o putu kojim raspisujemo drugi Kirchhoff zakon da bi dotično izrazili. S obzirom da je razlika potencijala između dvije točke jednaka radu koji je potrebno trošiti da bi se jedinični naboj premjestio iz jedne točke električnog polja u drugu, postaje očito da ako su te dvije točke zapravo jedna te ista, da je rad jednako nuli. Premještimo iz točke u samu istu točku. Samim time je i napon jednak nuli. Opet se počnemo našeg Marka koji diže te utege i spušta ih na ista ta prsa. Isto vrijedi za bilo koju mrežu koju smo koristili iz osnovne tehnike prošli semestar i zatvornu konturu. Kada napravimo puni krug po konturi i raspišemo po drugom Kirchhoffovom zakonu, pad napona na svim elementima je jednak nuli. Matematički iskaz izrečene činjenice možete vidjeti na slajdu. Uzmite si minutu dvije da to proučite. Ovime završavamo današnji razgovor o definiciji potencijala električnog polja. Kao i do sada, prije nastavka svakako si uzmite malo vremena za odmor, te vremena za proći ovo gradivo još jednom jer će nam razumijevanja istog biti potrebno u nastavku predavanja. Do slušanja!